Izjavili ste da u Hrvatskoj postoji vladavina najloših u ovom trenutku. Kako u tom svijetu gledate ulazak Hrvatske u Europsku uniju, ako na referendumu narod odluči za to? To bi bila već kad bi i legalnim putem na temelju manipulacije i prijevare narod izglasao svoje harakiri, ne? To je bila dvostruka katastrofa, jer bi onda neinformirane vodili najgluplji i najnesposobniji. Dakle, oni koji krivo razumiju svoju poziciju, vjerujući da će si u Europskom parlamentu osigurati 15.000 eura mjesečno, ne? Oni na kraju postaju sa lopovima koji će njih kao lopove također završno opljačkati, pa će glavni lopov dobiti sve, a pomoćnik lopova će dobiti ništa. Jer na kraju on će biti samo jedna iskorištena prostitutka koja je otvorila vrata svoje kuće i pretvorila tu kuću u javnu kuću. Evo, to je dakle odnos oklokracije, odnosno ološa koji vlada Hrvatskom i naroda koji može biti prevaren od ološa i uveden u jednu situaciju koja je naprosto rastvaranje Hrvatske, odlazak u ništa. Imamo dakle nekoliko institucija, dakle sve institucije u Hrvatskoj su korumpirane. Dakle, vladajući komunisti, bivši SDP, Savez komunista Hrvatske, oni su uvijek služili prodaji Hrvatske, nekad su prodavali Hrvatsku Srbiji, sad ju prodaju umjesto toga Europskom savezu sovjetskih republika, ne. Ovi bivši su se pretvarali da su kao prijatelji Hrvata, da su nekakvi konzervativci, ostvarili su bili HDZ liberalni masoni koji su radili isti posao, ali na mekši način, dok će boljševici tu stvar odraditi na mnogo brutalniji način prema potrebi, tako da u svemu ono što slijedi Hrvatskoj je opća katastrofa. U svakom slučaju razočaravajuće je da je biskupska konferencija koja bi trebala zaštititi kršćanski identitet hrvatskog naroda uvlači taj kršćanski identitet u jednu sotonističku organizaciju, jednu antikršćansku organizaciju koja jednoj manjini kršćana može samo škoditi, a ne pomoći. Mislite na Europsku uniju? Tako je, da. Jer mi jesmo društvo kršćana, mi jesmo društvo katolika, ali mi nismo 4 milijuna svetaca, nego 4 milijuna griješnika koji vjeruju u Krista Boga. Ali da biste vi preobratili 500 milijuna pogana, vi morate imati 4 milijuna svetaca. Mi ih toliko nemamo. Dakle, jedan mučenik Stepinac nije preobratio komuniste. Na kraju je morao biti ubijen. Dakle, manjina svetih uvijek stradava. Dakle, rekao je vrlo dobro nekadašnji njemački kancelar Kohl, kada bolesni legne sa zdravim, zdravi neće ozdraviti bolesnog, ali će bolesni razboliti zdravog. To je situacija koja će se dogoditi nama. Mi ulazimo, ako uđemo, ukoliko cijela ta manipulacija i prevara uspije, onda nas ohlokracija, vladavina glupih, nesposobnih i korumpiranih uvlači u bolesnički krevet, da i tamo i mi se razbolimo zajedno sa svima ostalima. Ja, prema onom što sam čitao u privatnim objavama, religioznim objavama Bogorodice, raznim svetim ljudima, ja vjerujem da će se hrvatski narod unatoč općoj izdaji othrvati svemu tome, uzdajući se u Božju volju. Ne možemo spasiti cijeli svijet odjednom, ali možemo spasiti makar sebe i ja se nadam da će nam to i uspjeti. Kako u tom kontekstu gledate na ulogu hrvatskih intelektualaca, Akademija znanosti i umjetnosti, svih ostalih? Oni su poluintelektualci. To je naprosto, oni su diplomirani strojari ili doktori strojarstva, humanističkih znanosti, mnogi od njih. A što to znači? To znači da on razumije konstrukciju stroja, ali ne umije kormilariti s tim što je izumio. Znači on razumije unutrašnju konstituciju stroja, ali nije kapetan ili zapovjednik stroja koji znade kormilariti s tim strojem. Prema tome ima krivu predodžbu o svijetu izvan onog čim se on bavi. Dakle, oni su neki stručnjaci za neko zvanje, ali nisu vrhunski intelektualci. I to je, zbog toga sam ja oduvijek prezirao Jugoslavensku akademiju znanosti i umjetnosti u Hrvatskoj, jer je minimum ljudi u toj akademiji stvarno predstavljao hrvatsku inteligenciju. Ima ih koji su vrhunski inteligentni, ali druga je sad stvar
koja je njihova stvarno duhovna pozicija i ne borili se oni za goli opstanak na planu kruhoborstva i šta ja znam. Ali većina te akademija predstavlja nešto strašno, nešto što Hrvatsku ne reprezentira, nego je naprosto ponižava. Zbog čega, znači, u Hrvatskoj uvijek postoji ta selekcija najloših, ta vladavina najgore? Zbog čega? Kako to nije uspjelo se izbjeći? Mi smo imali, proučavajući taj problem mediokritetstva u Hrvatskoj, imali smo nekoliko povijesnih procesa. Prvo smo imali mediokritete koji su propaštavali Hrvatsku do kraja 19. stoljeća. Onda se pojavio jedan Antun Gustav Matoš, na kojem sam ja napravio magistarski rad o njegovoj genijalnosti i njegovom odnosu prema filozofiji i religioznosti u književnosti, iz kojeg se vidi da je on bio taj koji je dao snažan poticaj obnovi hrvatske inteligencije. Pa je nakon njega došao Milan Šuflaj koji je također dao na strahovit poticaj hrvatske inteligencije. Pa je došao Filip Lukas, svećenik i predsjednik Matice Hrvatske, koji je dao treći poticaj hrvatskoj inteligenciji i odjednom smo jugoslavenska dezorijentirana inteligencija se pretvara u hrvatsku inteligenciju i se završava sa NDH, a nakon NDH završava sa njihovim pokoljem. I nakon opće sječe hrvatske inteligencije, umjetnika i svega ostalog, mi nakon toga dobivamo surogat hrvatske inteligencije i nalazimo se na početku na kojem smo se nalazili na početku 20. stoljeća. Dakle, na početku 20. stoljeća smo imali poluinteligenciju i dezinformiranu inteligenciju koja odjednom tri intelektualca dižu na vrh. Ante Starčević diže svoju ekipu, nakon ovih, kao nasljednici Ante Starčevića su ove trojice, recimo, koji najsposobniji, koji su dala prvi polet u cijeloj stvari. A 45. dobivate odgojene surogate inteligencije, loš nadomjestak za pravu inteligenciju, koja je dogmatizirana u komunističkom mentalitetu. I kad postaje liberalna, ona je još uvijek dogmatizirana u komunističkom mentalitetu. A to znači da preko određenih zadanih okvira koje je komunizam postavio, oni ne mogu i ne umiju misliti. To znači, kada vi nekoga učite, recimo, da u autoškoli smije upotrijebiti samo 3 brzine, on, recimo, kad bi to bilo moguće, on se ne bi mentalno usudio više jako dugo vremena preći u 4. i 5. jer je, recimo, nakon jako dugog učenja, kad bi to bilo moguće, naučio da može stići doći samo do te granice i da tu granicu ne može intelektualno, mentalno u vještini prekoračiti. Evo, ta je jedna metafora, slika. Ne? Tako se ponaša takozvana hrvatska inteligencija. Ona ima jedno mentalno ograničenje, ima čip u glavi koja ne može preskočiti i ne može izići iz tih okvira koje im je postavio komunizam. Dakle, oni su na neki način okoštali u pseudokozmopolitizmu koji ne poštuje vlastito, nego se klanja neprekidno tuđem i služi tuđem u zamjenu za prostitucijski novac. Evo, i to je nivo hrvatske inteligencije danas, a sličan smo nivo imali na početku 20. stoljeća. I zbog toga hrvatska inteligencija ne valja. Narod je obezglavljen, većina naroda koja ima zdrave duhovne kriterije utemeljene na kršćanstvu vidi da je odlazak u Europsku uniju propast i većina onih s kojima sam ja razgovarao osjeća da je to propast. Ali, nažalost, nemamo inteligenciju koja nas štiti od te propasti i funkcija te Kraljevske akademije nije i samo to, generalno unapređenje intelektualnog i znanstvenog života, ali između ostalog, kao što četnici imaju svoju SANU, koja pravi četničke planove za pokolje Hrvata i što ja znam, tako mi moramo imati svoju duhovnu elitu koja pravi svoje planove za duhovnu obnovu hrvatskog naroda i to je smisao te akademije i kad to ne bi bio njezin smisao, ja ne bih želio biti njezin član. Ja kažem, ja takozvanu Hrvatsku akademiju znanosti i umjetnosti prezirem je zbog njezinog jugoslavenskog osnivača koji se klanjao Englezima i sa Gladstoneom radio na duhovnom stvaranju Jugoslavije i zbog toga nikad ne bih mogao biti njihov član sve kad bi me oni to i nudili, jer mi se gadi. I zbog toga je ova akademija jedna od mojih nada i ja ću učiniti sve i mi ćemo učiniti sve što možemo da hrvatski narod dobije jedan novi prostor i da napravimo jedan veliki pomak naprijed.